tehnologije možete vidjeti na našoj stranici jedan hologram Marka Marulića koji bi preporučio svima da ovo vidjeti. Tako na zidu možete vidjeti primjer kako se može zapravo zbuditi struča i umjetnost i prikazani portret Marka Marulića. I na kraju ovdje ispred nas pripremljena je vrijeme Marulića. Imenovanja i slikanja možete slušati hranu koja je inspirirala Marulića njegovih najvećih međunarodnih glasa. Svima onima koji su došli slušati sad, preporučujem svima da skeniraju QR kod, da pogledate malo te naše radove i da nam izdate grantu. Hvala. Evo,